Pozdrav svima. Promatrajući reakcije u javnosti, kako aktera, tako i ljudi koji su bili bliski INI ili nekada bili u upravama INE ili čak bili generalni direktori pa i nekih energetskih stručnjaka, vidimo da umjesto racionalnog prevladava nekakav emotivni ton. Pa neki govore o tome kako im je ta tema bolna, neki izražavaju tugu, neki su žalosni. Pitanje je jesu li tužni i žalosni zato što se ovo otkrilo ili zato što se ovo dogodilo. A kako se moglo dogoditi? Kako može nastati na firmi razine INE i u državi ekonomskih gabarita Hrvatske propuh od oko milijarde kuna da nitko ne primijeti? Ono što želimo poručiti akterima ove priče, ovima koji su sada uhićeni, a i onima koje se već proziva i blati po medijima, je pjevajte i zviždite. Pjevajte i zviždite, jer očito je da ovo nije posao koji je izvelo samo 5 ljudi. Sama ta činjenica da oni na račun umirovljenika stavljaju 500 milijuna kuna govori o tome koliko su se sigurni zaštićeni osjećali. I politički i od institucija koje nisu radile svoj posao. I to je očito. I to nije samo priča o kontrolingu unutar INE, nego i puno šire. Danas smo vidjeli da je ministar Filipović, koji je član nadzornog odbora, bio izravno prozvao prethodni nadzorni odbor, jer je ugovor sklopljen u mandatu tog prethodnog nadzornog odbora. Pozivamo članove tog nadzornog odbora, od kojih neki pokazuju političke aspiracije, da javno jasno istupe i operu svoje ime i svoju čast, jer su danas izravno prozvani od strane ministra. Da se ova afera dogodila prije 2 godine, ili za 2 godine, ako do tada stanje s energentima u svijetu se regulira, Plenkoviću bi bilo puno lakše. Ona se dogodila u najgore vrijeme, u najgorem trenutku, u trenutku kad se ovakvo djelovanje može izjednačiti po nemoralu s ratnim profiterstvom. Naime, završava ljeto, uskoro ćemo ući u jesen i u zimu, u kojoj veliki dio hrvatskih građana neće moći platiti skupe energente i grijati se kao što se do sada grije. I u takvoj situaciji se kompaniji koja je 44% u vlasništvu Hrvatske države i zbog ta 44% kad mi smo danas ovdje i postavljamo ova pitanja, se napravi šteta od minimalno milijarde kuna. Ako to samo ovo što se za sada zna podijelimo sa brojem kućanstava u Hrvatskoj, mi dolazimo do podatka da je svako kućanstvo u Hrvatskoj jedan veliki račun za energente ove zime moglo platiti samo od ovoga što je ova ekipa masno. Kad kažem ova ekipa, ne mislim samo na ovih 5, jer je očito to puno šira i puno dublja priča, zbog toga ih i pozivam, pjevajte i zviždite. Dakle, minimum onoga što već sada treba učiniti je ostavka, kao što smo čuli od Bože Petrova, nadzornog odbora i uprave INE. A mi sa naše strane, kao oporba, ćemo potegnuti sve institucionalne mehanizme. Tu imamo i predsjednika antikorupcijskog vijeća i člana saborskog odbora za gospodarstvo. Te mehanizme ćemo, koliko je danas, pokrenuti onoliko koliko je do nas. I na kraju želim istaknuti još jednu stvar. Već se javno spominje termin zavjet šutnje oko ovoga što se događa oko INE. Puno ljudi na pozive novinara ne želi dati odgovore, neki su isparili, neki koji daju izjave izražavaju ovu tugu i žalost i duševnu bol. Dakle, očito je da neki i politički i medijski prigušivači se stavljaju na ovu temu. Mi ćemo postupati suprotno, ono što vam mogu obećati, ja ćemo držati megafon nad ovom temom, jer ovo je po svemu sudeći najveća korupcijska afera u povijesti demokratske slobodne Hrvatske, ali ovo je možda i šansa da se konačno iskopaju truli temelji duboke države i da se očisti hrvatska politička scena.